Ovisnost u psihologiji, općenito u psihopatologiji, dijelimo dvije vrste ovisnosti. Imamo fizičku ovisnost, imamo psihičku ovisnost. Nama općenito je puno poznatija fizička ovisnost, a tu možemo staviti razne vrste opijata, tj. Psihoaktivnih tvari, alkohol i sve vezano za to. Ono što je karakteristično kod fizičke ovisnosti je to što određene supstance koje mi primamo u naše tijelo, one kod nas izazivaju osjećaj sreće ili ugodu sreće. I samim tim naš mozak nakon toga pamti takvo stanje i smatra ga poželjnim, smatra ga dobrim. Nakon određenog vremena mi više ne možemo kontrolirati to stanje i postajemo ovisni. Da bi naša homeostaza, znači naša ravnoteža tijela bila postojana i da bi mi mogli funkcionirati kao slobodni ljudi i da bi mogli biti sretni, naše tijelo vapi za takvim jednim podržajem. Na sličan način se događa kad smo psihički ovisni o nekoj tvari, to jest nekome događaju, bilo čemu što nas povezuje sa nekom vrstom ugode. Primjer se, danas nije baš uobičajeno, nije često da se priča o ovisnosti kao što je kocka, kao što su video igrice, kao što je internet, kao što je mobitel. Možda će većina nas večeras reći da mi poznajemo sebe, ali mislim da bi se svi trebalo postaviti pitanje kad dođemo kući, nakon što sve poslušamo, koliko mi zapravo sebe poznajemo. Ja sam ko dijete u srednjoj školi smatrao da sebe jako dobro poznajem, ali sam provodio 3-4 sata preko kompjutera. Kasnije kad sam došao na fakultet, shvatio sam zapravo da se ja bio ovisnik. Kako sam prestao to činiti, tako što mi mater nacjerala. Svi mi imamo u sebi nešto što zovemo savjest i ta savjest nas može odvesti daleko od ovisnosti. Najčešće mi zbog svojih sebičnih potreba ne želimo otići od toga. I kad malo prije sam razgovarao sa Fradanom pa smo se oba dvoje složili, većina ovisnika smatra da oni kontroliraju svoje stanje. Nijedan ovisnik ne kontrolira svoje stanje i nijedan ovisnik nije svjestan sebe u što se uvlači. Svaka ovisnost počinje s prvim korakom. Taj prvi korak je beznačajan, nije uopće nešto važan. To je ona prva marka, oni prvi pola marka što ćemo baciti neki automat za sreću. I taj automat za sreću stvorit će kod nas jedan osjećaj ugode ako dobijemo, a najčešće dobijemo prvi put. Zato i u kockarskom svijetu postoji izreka početnička sreća. Sad, zašto je to tako uvjetovano da najčešće ljudi koji prvi put počnu sa kockom zapravo dobiju, ja ne znam. Ali statistički gledano, ljudi se ne mogu obogatiti preko kocke. U Americi ili bilo gdje u svijetu kockarnicama gdje netko koristi svoj mozak, gdje koristi matematiku, njemu je zabranjen ulaz. Zato što kocka nema veze sa matematikom, sa znanošću, sa inteligencijom, nego ima veze sa srećom. A sreća je jedan indiferentan, jedan izmišljen pojam kojim smo mi dali neko značenje. Zato bih ja zamolio sve roditelje da pripaze prvo, za prvi korak, da pripazite gdje vaša djeca troši vaš novac. Da vi su taj novac mogu slobodno reći krvavo zaraditi. A ako ga djeca koriste nerazumno, nisu za to krivi, nisu djeca za to krivi. Zato sljedeća stvar koja je meni nekako ovako upečatljiva i zanimljiva je broj kafića i broj kockarnica koje mi imamo ovdje kod nas u širokom. Statistički podaci pokazuju da imamo preko 100 objekata koji imaju neku vrstu igara na sreću i preko 200 objekata koji prodaje alkohol. Mislim da za ovako malo mjesto ja sam fasciniran kako svi uspijevaju raditi. Jer rečemo, neka osoba koja prodaje, ne znam, kolače, ne uspjeva to, a netko ko prodaje sreću, on tu uspjeva. Zapravo, on je prodaje sreću, ko on prodaje laž. I svaka ovisnost bazira se na laži. Tako isto, 4 postoje vrste loših primjera roditelja koji su karakteristični kod ovisnika. Te 4 vrste je dao dr. Slavko Sakoman, znači jedan od najvećih stručnjaka u pitanju ovisnosti u Hrvatskoj. Čovjek od kojeg se može puno naučiti i koji ima jedno duboko i jako iscrpno iskustvo vezano za ovisnost. On smatra jedan od najopasnijih vrsta od roditeljstva ili obitelji su nefunkcionalni obitelji. Znači to su obitelji gdje već postoji droga, gdje već postoji nasilje, gdje već postoji bilo što
što dovodi obitelj u stanje raspada. To su brakovi koji nisu uspjeli. Znači, to su sve one situacije gdje je dijete već narušeno. I ono traži neku utjehu, traži neku sigurnost. Nažalost, većina ljudi, većina pojedinaca, tada ne pronađu drogi, pronađe u alkoholu, pronađe u kocki, pronađe u nečem gdje će se on ili ona osjećati ispunjeni. Jer smatra se da ovdje se bazira na tome jer nismo ispunjeni i mi tražimo svoju sreću na nekom drugom mjestu. Druga vrsta, obitelji koje su pogubne, su obsesivni roditelji. Roditelji koji žele kontrolirati svaki korak svoga djeteta, koji moraju uvijek na gdje kod djete. Roditelji koji ne dopuštaju svome djetetu da se izgradi kao osoba. Jako teško u današnjem svijetu, posebno kad znamo koliko postoji različitih opasnosti uz dijete i kazati pa idi vidjeti se. I ja se bojimo nekakvih pedofila, bojimo se nekakvih kriminalaca, dilera i mnoštvo toga što današnji svijet krije. Ali samo, to ću u drugom dijelu pričati, ako se potrudimo biti kvalitetni roditelji, prvo poznat sebe, onda možemo isto tako svoj dijete pustiti i ne biti obsesivni roditelji. Treća vrsta su ambiciozni roditelji. Roditelji koji previše žele svoje djece, koji smatruje da su njihova djeca najpametnija, koji žele da njihovo dijete uvijek ima pet, da njihovo dijete uvijek sve najbolje zna, to je nemoguće. Mi, kaže doktor Slavko, da je dobro dok djeca ne dođu u pubertet, nakon toga počnu problemi. To je sve uobičajeno. Dijete radi svoje zadaće, primjer ide u glazbeni dan, plesko, ide na ovu ili onu radionicu, njegov cijeli dan je pokrijen. A kad dođu u pubertet, kad počne razvijati svoju ličnost, počne razmišljati na jedan iracionalan način, na racionalan način, počne ljubav hormon djelovati, tada dijete smatra da on sve zna. Jer je dotad već jako puno iskustva se uskupilo. I tada djeca najčešće kod takvih roditelja super razne društva, žele biti primljeni u ta društva i po cijenu i svoje sigurnosti i sigurnosti svojih roditelja i obitelji, on će učiniti jako opasne korake. I to su oni prvi koraci. Probaš jednom, neće ništa se dogoditi. Baš zbog toga što ćemo probati jednom, dogodit će nam se jako puno negativnih stvari. I treći, roditelji za koje smatra da nisu dobri, su nezavisni roditelji. Znači, roditelji koji ne mogu bez svoje djece, roditelji koji moraju svaki dan čuti sve do najmanji detalj što je to dijete napravilo. Roditelji koji, ako mu se čer uda, on svaki dan mora biti kod te čeri. Ako mu se sin oženi, on praktički mora biti u njihovom kraju. Znači, to su roditelji koji ne dopuštaju svoje djece da u potpunosti izrastu. Orlovi i sve vrste životinja, one kad njihov mladunčad narastu, oni ih odbiju od sebe, jer to je njihov instinkt, njihov refleks, on su životinje, nema razum. A mi ljudi imamo razum, mi bi trebali na osnovu svoga razuma i djelovati. Da učimo svoju djecu biti samosvjesni i kad dođe vrijeme da im znamo reći, sin i čerka, sad je vrijeme na te, sad ti treba živjeti, ja sam svoj odradio, ja ću dalje vratiti. Ali sad ti taj čovjek koji se treba odbori. Vratit ću samo jedan trenutak na problem ovisnosti o igricama. Većina roditelja danas nije svjesna toga, pa ostavi svoje dijete da igra igrica, nije važno na mobitelu, danas većina na mobitelu, prije to bilo na kompjuteru. Mi nismo svjesni da u tom vremenu naše dijete ulazi u jedan virtualni svijet, koji nije stvaran svijet, ali on u mozgu do određene razine pobuđuje određene osjećaje. Najčešće pobuđuje određene hormone koji nas potiču, tj. Potiču dijete da ponovno se vrati u taj svijet. Netko će se pitati kad je to ovisnost. Ovisnost, ja bih rekao da je to ovisnost. U onom trenutku kad vi djetu kažete, primjerice, Ivane, jel sam danas sjeo? Nisam. Zašto nisam sjeo? Morao sam završiti 10 razina. Pa koliko traje ti 10 razina? Pa već 12 sati imam. Što je ovisnost? Kad dijete zaboravlja svoje osnovne fiziološke potrebe, kad radije će ostati sjediti 3-4 sata igrati neku igricu, nego da ode na WC, kad će preskočiti ružan, jel zato što je upravo u tom trenutku se događa tamo nešto na internetu, što ono ili ona mora upratiti, danas smo mi ovisni. Isto tako osoba koja je ovisna primjerice o heroinu, ako ona ne prije svoju dozu, ona nije normalna, ona nije svjesna sebe, tako isto osoba koja je primjerice ovisna igricama. Zato probajte prati svoju djecu,
Znači, vi ste ti koji ste odgovorni za svoju djecu. Vi ste ti koji možete svoju djecu zaštititi od toga da ne budu ovisni. Pa ćemo sad malo o tome što bi bilo dobro kao roditelj učiniti da dijete ne bude ovisno. Jedan od prvih stvari koji literatura spominje je od malih nogu ostvariti dugogodnost djecom. Znači, ne možete sebi dopustiti rečenicu umoran sam i ne želim sad cigrat sa svojim djetom. Naravno, niko to od nas neće naglas već, ali što se spominje. Ja smatram da kad sam najgodniji, da trebam imati vremena na svoje djete. Jer moja majka i moja djeca su 1000 puta bili jako umorni, pa su imali vremena za mene. I to je jedna od stvari na kojima trebamo raditi. Znači, trebamo sebe naučiti da nas jedu, da nas piju, da nas na kraju i razapnu i da opet budemo sretni. To su mi. To bi trebalo biti svi roditelji. Druga stvar je budite kvalitetan model po kojem će vaše dijete učiti. Ja danas kad sam se spremao za ovo predavanje, moj mali sin koji ima godinu i 3 mjeseca gleda mene kako se ja brijem i uponašam. I on se brije samo. Iako on nema ono što ja radim, ali on isto se tuka po obrazima, oponaša i slično. A zamislite te kako dijete koji ima 11, 12, 13 godina. Znači, vi ste prvi model koji dijete promatra. Vi ste prva osoba koji će dijete ponašati. Ja sam uvijek govorio, ja ne učim svom čaši. Ali kad sam malo odrastao, sam shvatio da ja isto se kom brijem. Znači, na isti način. Ja isto u kom komentiram neke stvari. Čak kad vozim auto, isto držim ruke. Iako nisam ima tu želju ponašati, a sam to naučio od njega. Tako i naša djeca od nas uče. Kad mi radimo na jedan način pogrešno, on neće nas pitati li to dobro ili loše. On će jednostavno samo to ponašati. Treća stvar je naučite ih da znaju zauzeti stav. Jako je važno naučiti svoju djecu asertivno načinu ponašanja. To znači da ako vaše dijete neko napadne, ne mora to, vaše dijete to uzvratiti, nego da zauzme stav, da sebe zaštiti. I to je ono što, evo ja kao psiholog učim djecu. Kad su djeca jako mala, prvi, drugi, treći raz, mi ih tada učimo da budu prijatelji. I da se uopće ne uče ni biti, ni udarati, ni ništa slično tome. Kasnije, naravno, svako dijete treba da se nauči da ima svoj stav i da se zna zaštiti. Četvrta stvar je učite ih rješavati problem kroz razgovor, to je što sam sad spomenuo. Peta stvar, nemojte biti sve prisutni. Nemojte težiti zatim da znate svaku sekundu svoga djeteta. Dopustite im da imaju svoju privatnost, dopustite im da padnu, dopustite im da se isprljaju, dopustite im da budu ljudi, ono isto što su nama dopuštali naši roditelji. Šesta stvar, razgovarajte često sa svojim djecom i odgovarajte na njihova pitanja, bez obzira koliko ta pitanja je bila komplicirana. Jer ako mi ne dademo odgovor, netko drugi će im dati odgovor. I mi onda ne možemo kontrolirati, niti možemo znati što će ta druga osoba njima odgovoriti. Sedma stvar, budite nenametljiv savjetnik i suputnik, to jest vodič kroz njihov život. I osma stvar, dopustite djeci da razviju svoje emocije. Ne morate potiskivati njihove emocije. Ako žele plakati, nek plaću. Ako žele biti ljudi, nek budu ljudi. Ako žele galant, ne galane, proći će to. Nemojte im braniti da pokazuju svoje emocije. I deveta, možda najteža stvar nama, roditeljima, ne brinite, nemojte se bojati, reći svom djetetu ne, i ne može. Neće vas dijete zvuk od manje voliti. Čak naprotiv, kad malo sazrije i malo odraste, tek će vas onda iskreno voliti. To je to. Hvala vam.